prvo zadovoljen da sam dobio poziv da posjetim grad Pirot nekoliko mjeseca posle mojeg dolaska u Srbiju. Je to jedan od prvih grada izvan Beograda koji posjetim i ima to i nekoliko razloga. Pirot, kako ste već slišali, ima sa Češkom dobru saradnju. Imali smo Čehe koji su živjeli u Pirotu. Imamo veze što se tiče donacija koje smo u prošlim godinama napravili u bolnici u Pirotu, gdje sad idemo da malo vidimo što još bi se moglo napraviti. Imamo neke ideje kako bi se moglo i u budućnosti sarađivati i što se tiče deponije. Razgovarali smo sa gradonačelnikom o velikom napretku koji je grad napravio u nekoliko godinama što se tiče razvoja infrastrukture, slobodne zone, privlačenja stranih ulagača, za kojima sigurno je Pirot vrlo atraktivan. Ja sam o tome već pričao i u Beogradu sa nekoliko ambasadorima, sa francuskim, sa bugarskim, sa slovačkom ambasadorkom. Znači, Pirot je grad gdje se vidi velika perspektiva i ja sam sretan da mogu ga posjetiti i da vidjeti sve lično.